Nakon Križevaca, Trogira i Splita, izložba Hrvatski sveci i blaženici u našem narodu postavljena je i u Zagrebu kod Dominikanaca na Peščenici i može se razgledati do Uskrsa. Sveci i blaženici osobe su koje su koračale s nama i svojom vjerom ostavile dubok trag u narodu. Mnogi su već za života prepoznati po širenju Božje ljubavi. I hrvatski narod ima svoje zagovornike na nebu. Ova izložba izvrsna je prilika da ih još bolje upoznamo. Cilj ove izložbe je zapravo pokazati i prikazati kako biti bliži sa našim hrvatskim svecima, kako prijateljevati s njima i kako umjetnici, ja bih rekla graditelji ljepote, vide svece u svom izričaju likovnom. Nositelj ovogodišnje izložbe je Josip Boteridini, koji je na hrvatskoj likovnoj sceni prisutan više od 40 ljeća. S njim izlaže i njegova obitelj, kći i njezin suprug. Znači, troje afirmiranih umjetnika koji su inače utkani u tkivo sakralne hrvatske umjetnosti, tako da je to jedna tema kod koje oni ne gostuju, nego doživljavaju u punini, ja bih rekao, svog uvjerenja. Dakako je da njihov slikarski talent je ovdje uprisutjen, da se prepozna u njihove rukopisnosti. Prikaz lika pojedinoga sveca uz izraze njegove duhovnosti i svetosti troje je umjetnika izvelo u različitim dimenzijama u tehnici akrilika na platnu. Naše slike su naše molitve. Razmišljamo o njima i pokušavamo u današnjem vremenu ih posvjestiti i drugima putem naših slika. To je tema nepresušna, kao što je i duhovnost, izvire od Gospodina, a mi je preko slika komuniciramo. Ono što je okupiralo mene, mog supruga i mog oca ovdje su redom mučenici koji su uzor svima nama skupa, a i hrvatskom narodu jedan veliki putokaz. Nekoć se za slikarstvo i umjetnost u crkvi govorilo da su Biblija za nepismene, putem koje su oni koji nisu znali čitati učili o evanđelju. Ovo je jedan način da malo dublje možda u neke stvari uđemo i da našu spoznaju vjere na neki način produbimo. Danas kada otvaramo ovu izložbu hrvatskih svetaca i blaženika, pokušavamo na neki način povezati kroz njihove živote različite krajeve Hrvata, odnosno različite hrvatske krajeve, i poslati onu najbitniju poruku koju su oni živjeli. Izložbom se nastavlja i program proslave jubileja 800. obljetnice Dominikanskog reda te korizme na Peščenici.